Dobro vam večer, gledate Kvara do 6. Ispred nas je početak još jedne velike humanitarne akcije. Ovoga puta dobri ljudi na čelu s Daliborom Horovatom svoje vrijeme i trud uložit će kako bi se pomoglo udruzi Dira, koja se bavi unapređenjem kvalitete života djece s poteškoćama. Večeras u studiju pozdravljam dopredsjednika udruge Dira, Besnika Karadžin. Dobro večer. Dobro večer vama, gledateljima. I Dalibora Horovata, organizatora humanitarne akcije. Dobro večer. Dobro večer vama i gledateljima kanala RI. Gospodine Karadžija, ajmo odmah na početku. Što je i tko je udruga Dira? Udruga Dira je udruga koja se bavi sa pomoći u poteškoćama u razvoju djece i harmoničnog razvoja za pomoći djeci iz autističnog spektra. Dalibor, ovoga puta svoje vrijeme, kao što smo rekli, trud i cijele napore da se nekome pomogne, odlučili ste baš u udruzi Dira sve to napraviti. Kako ste stupili kontakte s udrugom i zašto ste baš za njih odlučili pokrenuti ovu veliku humanitarnu akciju? Pa tako, evo, najzaslužniji za kontakt s udrugom Dira je moj veliki prijatelj Matko Kariž, koji je s menom bio kad smo radili humanitarnu akciju za obitelj Šimić. Matko je vezan sa članovima udruge Dira, kum mu je tamo, mali jedan njegov kum je dijete koji ima poteškoće u razvoju. I eto, mi smo se već kontaktirali negdje u 5. mjesecu je Matko pitao da krenemo malo pomoći toj udrugi s obzirom u situaciji kakva je udruga i kako smo najavili u 9. mjesecu bili preko Novog lista da ćemo pomoći toj udrugi. Pomalo smo, što se kaže u tišini, smo pripremali ovu akciju i evo, ova akcija već sad dva tjedna onako u tajnosti se radila i evo, već 2-3 dana intenzivno i evo i danas smo već došli što se kaže izlazimo s tima. Na koji način želite pomoći u udruzi i kako ćete im pomoći? Dugo smo razmišljali kako da osmislimo tu humanitarnu akciju. Puno je ideja bilo. Ovaj puta želimo izaći van granica onih običnih humanitarnih akcija. Znači želimo napraviti nešto puno više. Imamo strašno veliku podršku grada Rijeke, gradonačelnika Rijeke. Bili smo u petak na prijemu kod gradonačelnika. Medija, zahvaljujem se vama medijima koji nas podržavate u tome. Od danas evo i od sutra to sve kreće što se kaže intenzivno. I kažem, fali nam jako malo da zaokružimo ovu akciju, što se kaže, da bude jedna akcija koja će izaći iz okvira običnih humanitarnih akcija. Gospodine Karadžin, na koji način konkretno se brinete o toj dječici, kako im pomažete i koja to dječica dolazi u udrugu, odnosno kakve obitelji? Mi smo udruga koja se sastoji od jedno 50-ak obitelji. Primorsko-goranske županije ili? Ma i šire. Znači i otoci i šire, i Istra i tako dalje. Mislim da kada roditelji primijete da imaju neki problem sa djetetom, prva postaja smo im negdje mi kao udruga sa poteškoćama u razvoju što se tiče spektra autizma i pervazivnog razvoja. Pomažemo im tako što upućujemo roditelje gdje, kako, savjetujemo ih što raditi. A normalno i u udruzi imamo svoje rehabilitatore koji pohađaju, čak i do Amerike smo doprli sa pokojnom predsjednicom Belindom Dobrec. A pomažemo im s time što ih učimo kako postupati sa djecom, što raditi sa djecom, od fizikalne terapije, preko floor time-a, preko neurofeedbacka i tako. Vjerujem da je puno problema za roditelje kad se susretnu sa djetetom koji ima problema iz tog, kako kažete, autističnog spektra. Tako je. Koji su to najčešći problemi, evo, od samog početka pa dok se ne dođe u udrugu i dok se ne krene raditi sa djetetom? Evo, gledamo, upravo danas je kolega bio u vašoj udruzi, snimio malo kako izgledaju ti prostori, koje su to sve opreme da se radi s tom djecom. Pa evo, recite nam neka problematika roditelja. Pa mislim da je, ja sam kao otac nepuno 5 godina Davida koji ima poteškoću u razvoju što se tiče samog govora, mislim da
roditelji trebaju se suočiti sa problemom i pogledati sami sebe u ogledalo i priznati da imaju problem. Jer ima puno roditelja koji kažu ne, mom djetetu nije ništa, moje dijete sve ok, to će kroz godine proći i tako dalje. Oni se moraju suočiti s problemom i priznati sami sebi, a onda to sve ide kao jedan veliki žrvanj koji kada se nama obrate, oni u biti su se obratili na pravu adresu gdje i mi možemo pomoći oko svega. Evo konkretno iz vašeg slučaja, kako ste se vi ponijeli u toj situaciji kada se rodio mali David, kako je to se pomiriti roditelji, upravo to što ste... To je najteži trenutak. Taj sklop je najteži trenutak. Upravo uvijek se sjetim pokojne predsjednice Belinde Dobrec, jer mi je onda ona bila jedini prozor u svijet. Ona je bila, kako da vam kažem, svjetlo na kraju tunela. Ona je nama bila sve u životu tada. Taj trenutak kad smo primijetili da imamo problem sa Davidom, nismo uopće znali kamo se obratiti, na koja vrata pokucati. Nismo bili upućeni u ništa. I onda nas, slučajno preko prijatelja smo došli do toga, do adrese od Dire i tako je to normalno sve krenulo. Kada ste primijetili određene probleme sa Davidom, što je tada nakon toga bilo, kako je krenula ta faza rehabilitacije, faza upoznavanja i rada sa Davidom? Primijetili smo, Davidu se desilo, David i supruga su imali vrlo težak porod, oni su skoro i umrli na porodu, no supruga je rađala pod velikom temperaturom i gripom i sve to skupa. No, to se nekako kao smirilo i bilo je sve u redu. Do 17. mjeseca, 18. Davidovog mjeseca, kada je David dobio rotavirus. I poslije Kantride, kada je bio u Kantridi, dobio je 5 noći i 6 dana. Poslije Kantride se nama David nije vratio isti. Nije bio taj isti David koji imao pogled u oči, socijalizaciju, tata, mama, izgubilo se sve to. To je sve nestalo. Ali uz moju suprugu koja je bila tu jako obazriva i jedna od žena heroja, kako je ja zovem, koja je automatski rekla sa našim djetetom nešto nije u redu, mi moramo nešto tražiti, neku pomoć i tako dalje. I tu smo se mi smo se bili promptno probuđeni i krenuli. No, doveo nas je Bog na Diru, na Belindina vrata i tu se već počelo klupko odvijati. Iako vama niko sa djetetom od 17-18 mjeseci, niko vam ne može dati dijagnozu da vam dijete ima tako nešto i to poput ili perverzivnog ili već kako to zovu. I onda nakon toga došli ste u udrugu i sve, rekli ste, dobili ste neki novi pogled, odnosno nadu ste dobili. Nadu, da. Danas David ima, rekli ste, gotovo 5 godina. Da, danas je David već kao probuđen. Pravi dečko. Pravi dečko, da, već kao probuđen iz zimskog sna i već je David ide svojim tokom, peglamo ga, što se kaže. Vide se rezultati nakon 3 godine rada s njima, terapeuta i logopeda i defektologa i ovim putem bi se zahvalio i dječjem vrtiću Maestral gdje puno rade i gdje imaju puno sluha za to. Isto tako bi se zahvalio svim terapeutima u Diri i Barbari Benninger koja isto radi s njim, isto bi se zahvalio ovim putem. Dalibor, konkretno za što ide ova akcija, što želite postići, odnosno koji je cilj akcije? Pa cilj ove akcije znači omogućiti udruzi Dira sve ono što nemaju trenutno, što nisu mogućnosti u radu s tom djecom. Vi sami znate, mi kad nešto radimo, pogotovo i moji iz ekipe, nikad ne srljamo, nikad uvijek dobro razmislimo prvo šta ćemo napraviti, pa tako smo i u ovoj akciji dugo razmišljali. Tako da već sada, znači, akcija počinje službeno sutra. Ajmo reći danas, gostovanjem u emisiji kanala RI. I upravo sada, dok mi razgovaramo ovdje, moj veliki prijatelj Zoltan Farkaš, jedan strašan dečko, 100% invalid, znači čovjek koji je u kolicima, u krevetu, funkcionira samo sa usnama. On je osmislio logo ove akcije, upravo sada pušta, znači na stranicu podrške, akcija se zove Sve za djecu kao kap vode na dlanu. Upravo sada, znači, rješava administrator u grupi, ubacuju se novi članovi u grupu i od večera, znači, ta grupa kreće.
Ovu akciju ćemo pokušati napraviti što većeg obima. Znači, mi već sada imamo podršku jako puno izvođača iz Rijeke, iz Hrvatske, jako puno sportaša, podršku grada. Danas smo dobili znači, i obećanje znači, od grada znači, gdje bi se taj koncert znači, na kraju ove akcije mogao održati na trgu 128. brigade. Biće to po nama jedan koncert velikog obima ako ostvarimo sve te uvjete koji nam trebaju. Znači, treba nam malo sreće da uspijemo dobiti jednu nacionalnu televiziju koja će taj koncert prenositi barem 1,5 sata minimum. I bi bio jedan call centar. Jedan call centar, znači danas su me kontaktirali iz HT-a, večera ispunit ćemo obrasce za telefone 060 i kažem uz malo sreće, uz medije, dobre ljude, vjerujem da će ova akcija za ovu udrugu Dira i za ovu djecu biti uspješna. I samim time, znači, dok to koncert imamo jako puno događanja. 29.2. je u HKD-u jedan koncert, grupa Lioness, udruga Lioness to organizira. Rećemo sad točne detalje malo toku vremena. Planiramo jednu utakmicu Zvijezde Rijeke protiv HNK Rijeke i to ćemo dogovoriti. Kažem, imamo strašno puno... Čitav niz aktivnosti. Da, znači to će se sad pokrenuti, te sve naše ideje ćemo ostvariti i do tog koncerta će biti strašno puno događanja. Vratimo se malo samoj udruzi. Kako radite sa djecom? Kada su te terapije? Od koliko do koliko sati? Koje su to konkretno prilike vježbe da bi se to radilo sa djecom sa posebnim potrebama? Pa, radi se u 2 smjene, ovisi o djeci, ujutro i popodne. Terapeute imamo, kako sam rekao, već i školovane i tako dalje, koji moraju imati licencu i sve to skupa. A što se radi sa djecom? Pa sa djecom sam floor time je u biti igra sa djecom. Znači, nagnati dijete, izvući iz njega nešto da počne govoriti, da počne pričati, da kroz igru i kroz zabavu da se izvuče iz njega to što želimo mi. Jer u biti oni imaju u sebi kočnicu i oni su kao da se stisli ručno od automobila. I ne znate zašto se neće spustiti? Ne zna niko. To je visoka kemija. Rekli ste da nema u biti ne lijeka, nego nema uzroka zašto se događa, zašto dolazi do toga. Danas niko ne može objasniti, ili? Niko ne može objasniti iako tvrde da su cjepiva, da su stres, hrana i sve to skupa, no ništa nije dokazano. Niće se vjerojatno tako skoro dokazati. Ne, jer je farmacijski lobby prejak, pa se... Kažete, nije u interesu da se dokaže. Nije u interesu da se dokaže. Bitnu ulogu u cijeloj ovoj priči, rekli ste, spomenula je pokojna, nažalost, predsjednica udruge. Možemo nekoliko rečenica o njoj, ostavila nešto veliko iza sebe. Ona je nama utabala put, ona se borila s time kao protiv vjeternjača i tako dalje. U biti kada vam se desi nešto tako, imate osjećaj da vas je neko bacio s helikoptera u neku prašumu gdje nemate ni vode, ni zraka, ni ničega. Samo ste u nekoj velikom šumi i mraku. I ona je bila za to da se radi s tom djecom. Posjećivala je Ameriku, radila sa najvećim stručnjacima, radila je po Grismanovoj metodi, taj floor time i sve to skupa. Tako da ona je i sama majka djeteta sa poremećajem iz autističnog spektra bila, tako da ona je nama bila sve svjetlost, što se kaže. Sada vi nastavljate tu svjetlost, je tako? Upravo, da. Uspijevate u cijeloj toj priči? Borimo se. Uz vas ćemo najvjerojatnije uspjeti u tome. Uz vas sve, sugrađane grada Rijeke, sve vas, normalno. Vjerujte mi, doćete čim je Dalibor u pitanju. Jedan od glavnih problema cijele ove vaše priče je naravno nedostatak prostora. Žalostno da govorimo u ovom vremenu kada treba pomoć onima kojima pomoć stvarno najpotrebnije, nedostatku onog elementarnog, a to je prostor za rad sa djecom. Gdje sada radite, koji je to prostor, koje veličine i što bi vam bilo ono što bi zadovoljilo vaše potrebe? Momentalno radimo u 78 kvadrata. Htio bi se malo vratiti 1 godinu dana, 2 godine unazad.
Bili smo u Crvenom križu gdje smo plaćali visoki najam i sada smo dužni Crvenom križu kao udruga 35.000 kuna. Plaćali smo visoki najam i nismo mogli izdržati, ali smo imali adekvatne prostorije i tako dalje. Sada momentalno radimo za života dok je predsjednica bila živa. Ona je imala jedan stan koji je bio prazan i ona ga je ostavila nama na korištenje od 78 kvadrata, gdje smo mi cijelo ljeto proveli, ovo cijelo ljeto smo proveli renovirajući ga, cijeloga. Dakle, da ga prilagodite potrebama rehabilitacije i sve to skupa. I mi smo u tome njoj zahvalni, ali mi trebamo veći prostor. Mi trebamo kao udruga veći prostor, jer ne možemo primiti sve roditelje i svu djecu koje imaju potrebu za nama. Dalibor ima novosti vezano kada je upravo taj prostor u pitanju. Bilo je nekih kontakata vezano za prostor sami? Tako je, bili smo u petak, ja i tajnica udruge kod gradonačelnika grada Rijeke i evo, mogu samo zahvaliti. Tajnica je iznijela gradonačelniku problem koji je. Nadamo se da će se iznaći neko rješenje povoljno za udrugu. I tako, kajem, evo, hvala svima. Koga god sam kontaktirao ovaj tjedan, a kontaktirao sam strašno puno ljudi, jer strašno puno ljudi poznamo, sportaša, pa čak i nekih političara, ovoga svega. Imamo strahovito veliku podršku. Kažem, tu smo, to je udruga mala, puno djece u njoj, puno obitelji u njoj, idemo pomoći toj udruzi. To su djeca našeg grada. Volio bi da uključimo i Rijeku, a i cijelu državu, znači da cijela Hrvatska osjeti taj trenutak, da pomognemo toj djeci, da napravimo nešto veliko. Evo imamo i na našim ekranima isto žiro račun gdje se mogu uplatiti i sredstva ukoliko neko želi, može donirati, zna konkretno gdje će novac otići. Rekli ste za prostor, ali vjerujem da vama treba i puno pomagalo u samom radu sa djecom. Što želite opremiti, koje je to predmete, odnosno s čim želite opremiti taj prostor, ako do njega i dođe, a konkretno govorimo sada o stanu? Htjeli bi napraviti, za početak bi htjeli napraviti muzičku sobu, onda jednu senzoričku sobu, a to sve zahtijeva sredstva. Usput bi zahvalio i gradu Rijeci koja nam je izašla u susret pa nam je donirala neka sredstva i koja nam izlazi u susret što se tiče, na primjer, naša djeca imaju besplatan bazen od 18 do 19 sati nedeljom na bazenu Kantrida, to sve pokriva grad Rijeka. Htio bi im zahvaliti na svemu tome. Malo priče. Htio bi malo da možda županija kao županija ima malo više sluha. Da se uključi u cijelu ovu priču. Znači, vjerojatno nas neko čuje, a čuće nas sigurno, ako ništa drugo, ići će organizatori i do njih pokucat će na sve adrese, a tako, nema adrese gdje nećete pokucati, čak i Crveni križ, da oprostite taj dug od 30.000 kuna. Tako, niste to potrošili na zabavu i na piće, nego direktno na potrebu djeci koja jesu stanovnici Primorsko-goranske županije i grada Rijeke. Dalibor, u puno akcija ste već sudjelovali, puno akcija organizirali, puno akcija što je najbitnije priveli kraju, pa malo evo kad se vratite unazad vašeg humanitarnog rada, kome ste sve pomagali, za koga se sve skupljalo? Sve akcije do sada. Široki popis, ali dobro, možda neke evo koji su obilježili taj rad. Najdraže su mi bile za Branimira Vrzića, za dečka invalida kojemu smo skupili za invalidska kolica, za malog Niku iz Tribunja, za udrugu Daj peto srca gdje smo skupili dovoljno novaca za 2 feedback aparata. Naravno, tu su moji najdraži obitelj Šimić. To mi je, znači, obitelj koji dan danas sa s njima dobar, u biti to je moja druga obitelj. Svaki dan smo praktički zajedno, čak smo sad i ovu novu godinu odbio sam sve ponude koje sam imao za proslavu, slavio sam upravo kod njih doma, u njihovom obiteljskom domu, u njihovoj atmosferi, bilo je super. I, nažalost, jednu akciju koju smo uspjeli skupiti dovoljno sredstava, ali naš Zrinko iz Bakra na kraju nije uspio pobijediti tu, nažalost, opaku bolest. Tako i evo, kažem, drago mi je da sve te akcije koje smo radili nemaju repove. Znači, iz svih akcija smo izašli čisti, položili smo svima račune, sve što je bilo, zato ljudi prepoznaju ovo sve što radimo.
I ako mogu samo se, znači, pozdraviti ove ljude koji su i u ovoj akciji uz mene, to su moji veliki prijatelj Matko Kariš, Valter Štefan, Damir Grmoja iz Medulina, Zoltan Farkaš, Samir Omerović iz Slavonije i on se uključio, Mare Pelajić iz Tribunja, tu je jedan novo u ekipi Jasmina Ignjić, Tomi Pere iz Bakra, da nekog ne zaboravim. Ima tu još dosta ljudi koji su uključili ovu akciju i kažem, svako će dati jedan dio sebe, pomoći koliko se bude moglo. Evo, nadam se da ćemo, ono što ja volim reći, najdraže će biti na kraju kad sve dobro završi. A završit će dobro. A završit će sigurno, ne sumnjam. Znači, cilj je, idemo još jednom ponoviti, novi prostor i opremiti te sobe, ili tako? Jasno. Ili prvo opremiti sobe, pa onda prostor, ima koji je red? Odmah novi prostor. Možda prvo opremiti sobe, pa ćemo lako premjestiti svu tu opremu u nove prostore. Ako Bog na dobrom putu biti za novi prostor. Evo, kad govorimo o samim potrebama udruge, odnosno roditeljima koji se javljaju iz godine u godinu, je li broj veći, opada li broj, kakva su vaše zapažanja? Pa moja osobna zapažanja da se broj udvostručuje i utrostručuje. Udvostručuje, utrostručuje? Da, moja osobna zapažanja. A da li su, opet se vraćam na staro, da li su to cjepiva, da li je to ishrana, da li su to stres, da li je to genetska predispozicija. To još niko nije utvrdio, niko nije upravo prstom i pokazao, rekao da je to to. Zašto, zbog čega? Zbog čega je to. Znam da Dalibora sigurno veseli kada podvije rep, odnosno kada završe rep svakoj akciji, to bude sreće i veselja. Vjerujem da vas kao roditelje posebno veseli kada dobijete tu jednu povratnu informaciju od vaše djece, pa koliko vam to znači i koliko truda treba uložiti da bi se dobila povratna informacija upravo od djeteta koji ima problema sa autizmom. Pa u usporedbi sa djecom koja nemaju poremećaj u razvoju, 1:10 ili 20. Naprimjer, za dobiti utrošenog vremena. Naprimjer, ne znam, ako za dijete bez poremećaja utrošite na nešto 10 minuta, ovdje trebate utrošiti 100 do 200 minuta, ako ne i više, da bi dobili povratnu informaciju. Ovisi koliko je duboko u tome, normalno. Ovisi koliko je duboko u poremećaju. Kako je bilo sa Davidom? Rekli ste i sa Jelom, i sa komunikacijom, i sa svime. Sa Davidom je bilo... Davidu se desio jedna kao eksplozija u njemu. Radilo se i evo sad se ubiru plodovi. Znači, proljeće je došlo. Da, sad se ubiru plodovi i stvarno se radilo i sad je on i u jednom navratu mi je rekla rehabilitatorica, mi je rekla da oni to sve spremaju u svoje kutijice u mozgu. I samo ih vade. Da. I sve oni to spremaju i da će se to vidjeti kad tad. I evo, došlo je vrijeme kad se to počelo sada vidjeti i kada ja se nadam da ćemo ga uspjeti ispeglati, što bi mi rekli u našem slengu, poravnati i tako dalje i da će biti sve u redu. Recite mi, okolina još uvijek ima predrasude prema svim oblicima ili pomalo prihvaća ili kakve su iskustva? Ne, okolina je čisto balkanska okolina. Što tako? Da, općenito, da. Nema, njima je to taj poremećaj u samom tome, njima je to kao neki, oni vas žigosaju kao roditelji. Mislim, ja znam sam. Osjetili ste to na vlastitoj koži? Da, ja sam osjetio na vlastitoj koži. Čast izuzecima, ali ja sam osjetio na vlastitoj koži. U pogledima, u ponašanju. Nažalost. Imamo li dovoljno kvalitetnih ljudi za rad sa takvom djecom? Terapeuta ima ili nema? Treba li obrazovanje biti tu malo bolje ili ste zadovoljni kako to sve funkcionira? Mislim da manjka terapeuta i mislim da bi sav trud trebao ići u to, osim primjera radi što se tiče dire same, da osim prostora bi trebalo ulagati u terapeute i u obrazovanje ljudi, jer je to motor svega, motor pokretač. Jer ako nemate obrazovane ljude, nema ko raditi sa tom djecom. A upravo u tome se trudila naša pokojna predsjednica
i vodila je cure u Ameriku i obrazovala Na edukaciju i tako dalje. U tome to je taj pokretač. Dalibor, možda još jedna završna riječ za kraj. Ima ih puno, ali Ima možda... ih puno, da, samo da još kaj zaboravio sam spomenuti jednu veliku prijateljicu isto koju u akciji Gogu Pej i Vranu. Ne smijem ih zaboraviti, sad dok smo pričali se sjetili da sam ih u biti zaboravio. Nisam ih zaboravio jer su oni stvarno dio ekipe. Završna riječ za kraj, šta da kažem, daćemo sve od sebe, prevrnut ćemo opet ono kako ja volim reći, sve naopako. Fali nam malo nam sreće fali da to zaokružimo i ja vjerujem da će ta sreća doći na kraj. Vjerujemo da će, tako? Ja vjerujem da će se naći ljudi koji imaju sluha, koji će nas čuti. Kad je finale akcije? Imamo li još neki okvirno mjesec ili nešto? Ili ćemo finale u akcije, hodu? koliko smo mi planirali, u hodu znamo da je što biti kraj 3. ili početak 4. Tako negdje planiramo kraj akcije. Znači onaj finalni, sad imamo dovoljno vremena do tada se pripremiti, sve organizirati, daćemo sve od sebe. Dečki, hvala vam puno na gostovanju. Mi se vidimo još sljedećih tjedana, mjeseci da tu akciju prevedemo evo, uz našu pomoć kanala Rid do kraja i nadamo se evo, sa pozitivnim ishodom. Hvala vama. Hvala puno, hvala od srca.